Iako se već dugo spekuliralo, sada je postalo i službeno. U novom rekordnom transferu hrvatskog klubskog nogometa, Marko Pjaca odlazi iz Dinama u Juventus. Mladi napadač potpisao je ugovor s prvakom Italije, a u emotivnom obraćanju novinarima zahvalio se i naglasio važnost kluba u kojem je stasao do statusa reprezentativca i u kojem je odigrao puno velikih utakmica. Htio bih reći da je sutra moja zadnja utakmica za Dinamo. Htio bih se zahvaliti klubu na svemu. Ovo je moj klub za koji navijam od kad sam se rodio. Proveo sam puno lijepih trenutaka ovdje. Moram reći da sam jako zahvalan Dinamo na svemu. I sretno sam i tužan. Sretno sam jer me čekaju neki novi izazovi, novi iskorak u karijeri, ali tužan sam što odlazim iz kluba za koji navijam od kad znam za sebe. Znači, htio bih pozvati sve navijače sutra protiv Vardara da dođu na utakmicu. Nadam se da ćemo odigrati dobro, da ćemo ih usreći, da ćemo proći dalje. I naravno, Dinamo želim svu sreću u nastavku. Mogu reći da će u meni imati najvećeg navijača i želim da obrane titul od prošle godine i da izbori Ligu prvaka. Hvala puno svima. Hvala ti, Marko. Hvala. Marko Pjaca proslavio je 6. svibnja 21. rođendan. Igrao je u Dinamu, Zetu, Lokomotivi, a od 2014. član je prve momčadi zagrebačkog Dinama. U 90 nastupa zabio je 26 pogodaka za Modre, a posebno raspoložen bio je prošlog proljeća kada su njegovi pogodci rješavali utakmice i mnogi su skloni Dinamov 11. u zastupni naslov nazvati upravo Pjacinim naslovom. Za Hrvatsku A reprezentaciju nastupio je 11 puta i postigao jedan gol. Roditelji Željko i Višnja, također bivši sportaši, omogućili su Marku normalno odrastanje društveno i nogometno. Iako je njegov talent već godinama na meti velikih klubova i gramzivih menadžera, Pjaca je ostao u klubu svog djetinjstva, igrama i golovima vratio je uloženo i zato nije ni čudo što je u utakmici protiv Lokomotive u nedjelju ispraćen s terena ovacijama. Pjaca bi u srijedu protiv Vardara trebao odigrati posljednju utakmicu, barem za sada u Dinamovom dresu, i nadamo se da će na tribinama biti mnogo više gledatelja da ga isprate na način dostojan dječaka koji je u Dinamu i kroz Dinamo ostvario svoje nogometne snove. Marku želimo sve najbolje, puno zdravlja i sreće i čvrsto vjerujemo da će i u Juventusu potvrditi da je riječ o najvećem talentu hrvatskog nogometa u posljednjih nekoliko godina.